U sklopu programa društvene odgovornosti prije nekoliko mjeseci organizatori Teraneo festivala pokrenuli su projekt Nacrtaj Teraneo. Prvo su uspostavili suradnju s 5 šibenskih udruga koje za cilj imaju uključivanje osoba s intelektualnim teškoćama u društvenu sredinu, Centrom za rehabilitaciju Roman obitelj, Udrugom Kamenčić i Udrugom za promicanje inkluzije, Udrugom Izbor ljubavi te Centrom za odgoj i obrazovanje Šubićevac. Potom su u suradnji s Tiskarom realizirali akciju Nacrtaj Teraneo u sklopu koje su korisnici spomenutih udruga imali priliku naslikati 400 radova sa sadržajem koji ih asocira na festival s motivima ljeta, mora, glazbe, sunca, kornjača itd. Ti radovi potom su aplicirani na trokutaste zastavice. Ja sam radio zastavice, bojao i tako u Teraneo. Sve smo radili i obojali i onda smo i došli ovdje da ih radimo, da ih vezemo zastavice. Tako. Da ih pomognemo. Svjetove i one leptiriće i one te stvari, takve nešto. Koliko je tribalo to za napraviti? Ja mislim 100 komada. Super, a inače crtate, šta radite u centru? Radimo sad drvenarije i ove stvari, ovo tako da znaš, i radimo keramiku, radimo drvenarije i ono mobile i one autiće, ribice i leptiriće i svjetove. I one konjiće. Jako mi je drago što je ovo sve uspjelo i što smo ih okupili u ovolikom broju i što se ovako vesele nizajući te zastavice na konope. To će biti postavljeno u centru Šibenika? To će biti postavljeno na Kalelargi, možda u ovoj susjednoj ulici. Vidjet ćemo sad koliko će se moći razvući toga i to će stajati sve do početka festivala. S početkom festivala se seli u vojarnu Bribirskih knezova. Koliko ima zastavica, koji su motivi? Zastavica ima 400, mi smo njima u stvari samo odredili tematiku koja je more, ljeto, sunce, glazba i dali njima na volju šta god žele da crtaju. Svašta su nam nacrtali, vidjet ćete. Organizatori festivala zaposlit će nekoliko korisnika navedenih šibenskih udruga za vrijeme održavanja festivala od 7. do 10. kolovoza.